previše očekuje. Predsjedniče, upoznati ste naravno sa stanjem borbene tehnike, borbenog dijela zrakoplovstva, transportnog dijela zrakoplovstva. Hoće li ovi MIG-ovi koji jesu izdržati do dolaska novih aviona? Šta kažu ovoga zapovjednici zrakoplovstva? Bilo je trenutak u kojima se razmišljalo o tome da se potpuno riješimo te grane zrakoplovstva, borbenih zrakoplova. Tako da su sad ovo slatke brige, ne? Nadam se samo da ovi avioni neće koštati na kraju 1.300.000.000, jer to je ozbiljno. O tome također nećeš pred vojskom govoriti. Tih 200 miliona eura koji su preko noći došli, to znači 200 miliona eura manje novca za ministarstvo obrane. Dakle, to se knjiži u ministarstvu obrane. Kako PDV? PDV je također dio proračuna. Dakle, ako imaš proračun 1.000.000.000, to u tome je i PDV. Predsjedniče, 200 kako... miliona eura je, dakle, mazno to, nestalo. Predsjedniče, u kakvom je stanju hangar iza vaših leđa? Ovaj hangar? Da. Jeste sigurni u tome? Nisam siguran, znate bolje, nisam ironičan. Ja mislim da je to novo. To je novo, da, ali koliko čujem, 80% neispravno. Ne znam, to su Francuzi radili kao kompenzaciju za zemljište. Mislim, to je daleko najbolje što ima. Dakle, to je hangar nemate u kojem... Nemate mi još jednu lošu vijest, to je to. Dakle, to je hangar u kojem su proteklih nekoliko godina smještena je dežurna para. Dobro. Ostali MIG-ovi su smješteni tako kako jesu tamo. Je li se s proteklih godina, pa i vi ste bili premijer, dobro, i su li se mogli urediti i ovi ostali hangari? Svašta se moglo samo. Zašto nije? Nije bilo novaca uopće, a sad ih ima. Odnosno, bilo ih i zadnjih godina. Nemojte uspoređivati stanje 2012. kada je zemlja bila... imala deficit 8% i kada je kamata bila 7%. Dakle, pričamo o periodu od 10 godina. Ja govorim o tome kad sam ja postao premijer, ja sam morao osigurati novac za plaće, za božićnice, nije bilo to potpuno usporedivo. Sada je novac još neko vrijeme potpuno besplatan, doduše sad ga jede inflacija malo više. To su potpuno usporedivo. Šta želite reći? Pa bolje je, mislim, ovo je visok standard hangara. Dakle, ovo je skoro američki standard. Dobro, američki hangari, tamo avioni praktički imaju dadilje, kuharice, tretman i standardi američkih hangara su najviši na svijetu. Izraelski, recimo, puno niži, dakle, ovo je nešto izbog.